Dobar večer, poštovani gledatelji i slušatelji. Dobrodošli u još jedno izdanje emisije Zdravlje na prvom mjestu. Večeras ćemo razgovarati o vršnjačkom nasilju, odgoju djece, utjecaju ekrana na djecu. O ovim i još mnogim drugim zanimljivim temama razgovaram sa psihologinjom Doris Vlašić. Dobar večer i dobro mi došli. Dobar večer, draga Nikolina. Dobar večer vama, vašim slušateljima i gledateljima i hvala puno na pozivu i nadam se ugodnom razgovoru. Recite mi, koje sve oblike vršnjačkog nasilja imamo? Pa evo, prije nego što krenemo na oblike vršnjačkog nasilja, bih htjela nekako naglasiti što se to zapravo smatra nasiljem i koja je opće prihvaćena definicija nasilja. Nasiljem se smatra svako namjerno psihičko i fizičko nasilno ponašanje usmjereno prema djetetu od strane njegovih vršnjaka s ciljem nanošenja boli i štete. I nasilje se razlikuje po obliku, prema intenzitetu i prema vremenskom trajanju i najčešća odlika vršnjačkog nasilja je nesrazmjer moći. Tu uvijek ide o jači protiv slabijeg ili grupa protiv jednog pojedinca, odnosno na jednog pojedinca. Što se oblika tiče, imamo fizičko nasilje koje mislim da nije potrebno detaljnije obrazlagati, svi znamo što je. Onda imamo psihičko i emocionalno nasilje koje uključuje izrugivanje, ismijavanje, nazivanje ružnim imenima, stavljanje u podređen položaj, namjerno isključivanje iz grupe i tako dalje. I nakon toga imamo cyberbullying koji je u današnje vrijeme sve učestaliji, dakle putem svih društvenih mreža. Sve češće se događa da se uzme, odnosno skine se slika profila djeteta ili adolescenata, onda se ta slika stavlja u grupu vršnjaka gdje se međusobno ismijavaju djeca jedni drugima i danas ako pogledate društvene mreže možete vidjeti da djeca, pogotovo adolescenti, ne objavljuju i nemaju svoje profilne slike i njihovi zidovi društvenih mreža su prazni upravo iz tog razloga jer ih je strah da će im netko skinuti sliku s njihovog profila i onda slati u grupe gdje se događa ismijavanje. Svjesni smo da vršnjačko nasilje je postalo ozbiljan društveni problem. Pa evo recite mi, kako razlikovati uobičajan sukob od nasilja? Pa hvala vam Nikolina što ste postavili to pitanje. To je jako važno da znamo jer nije svaki sukob između vršnjaka zapravo vršnjačko nasilje. Čak je ponekad i potrebno da postoje nekakvi njihovi sukobi gdje oni jasno mogu dati, izverbalizirati zašto su došli do tog sukoba, što je zapravo to uzrokovalo. Vrlo brzo promijenu temu, izađu iz toga i nađu nekakvo adekvatno zajedničko rješenje. A osnovna odlika je da nema nesrazmjera moći. Znači tu nikad nema jači protiv slabijeg. A kako se ponašaju žrtve nasilja? Žrtve nasilja se ponašaju na način da se osjećaju ljuto, tužno, odbačeno, povrijeđeno. I oni uglavnom misle da neka njihova osobina nije u redu i da su oni zapravo krivi zbog toga što su postali žrtve vršnjačkog nasilja. Oni počnu sumnjati u sebe i u svoje osobine, nemaju samopouzdanje i najlakše će ih roditelji prepoznati po tome što zatvore se u sebe, ne žele komunicirati ni sa roditeljima ni sa svojim vršnjacima, izbjegavaju dolaziti u školu, onda se to odrazi i na lošiji školski uspjeh, znači jednostavno se zatvore u sobu i na digitalni svijet. A tko su djeca koja se ponašaju evo nasilno? Dolaze li oni iz problematičnih obitelji? Pa mi ovdje zapravo ne možemo razgovarati tko su djeca, ali možemo nekako razgovarati koje su to odlike koje uglavnom imaju djeca koja urade određen oblik vršnjačkog nasilja. To su uglavnom djeca koja su ranjena. Djeca koja su ili doživjela ili doživljavaju određen oblik nasilja.
To su djeca koja ponekad dolaze iz disfunkcionalnih obitelji. To su djeca koja nemaju razvijene socijalne vještine, ljubaznost. To su djeca koja ne znaju komunicirati, kojima trebamo pokazati kako komunicirati, kako da reknu svoje potrebe. To su djeca koja se boje da ih vršnjaci neće prihvatiti i zbog toga na takav način se ponašaju. I tu nekako trebamo uvijek raditi i sa roditeljima, jer često kada roditelji saznaju da je njihovo dijete bilo to koje je odradilo određen oblik nasilja, reknu nije moje dijete to i onda se tako ne ponaša kod kuće. I to je nekako bitno da djeca se ne moraju ponašati jednako kod kuće i u školi i zbog toga je ključna suradnja roditelja sa svim odgojno-obrazovnim djelatnicima, jer u školi se neka dijete ponaša drugačije nego kao kod kuće. I naravno da toj djeci treba naša podrška, naša pomoć, svih odraslih, da im ukažemo da takvo ponašanje neprimjereno nije bilo u redu i da ima određene posljedice. Jer oni često ne razumiju da je njihovo ponašanje dovelo do određenih posljedica i do određene boli kod drugog djeteta. A po vama, koji je najbolji oblik prevencije od nasilja, evo zaštita od nasilja? Najbolji način su zaista preventivni programi, razne edukacije kako roditelja tako i učenika što se u školama redovno provodi, pokazati djeci koji su primjereni oblici ponašanja, koji su neprimjereni oblici ponašanja. Pokazati djeci da svako ponašanje koje nije primjereno nosi sa sobom određenu posljedicu. Znači, učiti djecu empatiji, učiti djecu asertivnoj komunikaciji, da reknu svoje potrebe, jer ako šute, nitko ne može znati što je to zapravo što njih tišti, zbog čega se kod njih stvaraju frustracije i onda to ispoljavaju na nasilan način. Svaki roditelj svom djetetu želi najbolje. Evo, dok se većinom fokusiraju na fizičko zdravlje djeteta, isto je tako važno obratiti pažnju i na mentalno stanje djeteta. Pa evo, kad potražiti psihološku pomoć za dijete? Pa da, lijepo ste to rekli. Ne želim da zvuči kao neka floskula, ali zaista ne postoji fizičko zdravlje bez mentalnog i obrnuto. Jedno bez drugog ne može i ne ide. I to su nam temeljno ljudsko pravo. Ja uvijek potičem roditelje kroz svoju privatnu praksu i sve odgojno-obrazovne djelatnike da ukoliko primijete bilo kakvo odstupanje od uobičajenog razvojnog perioda za dijete, da potraže pomoć. Bolje je na početku potražiti podršku i pomoć stručnjaka nego kasnije. I čim se primijeti kod djeteta da se povlači u sebe, da ne želi ići u školu, da se zatvara u sobu, da je od 0 do 24 na kompjuteru, na PlayStation, znači to su nam sve nekakvi znaci kada bi trebalo uputiti dijete da dođe da razgovara i vrlo lako će onda stručnjak procijeniti na osnovu jednog ili dva razgovora je li djetu potrebna daljna podrška ili ne. I ovim putem zaista apeliram da kad se potraži pomoć, to nije sramota, nego to je samo hrabrost. A kako stvoriti okruženje gdje će dijete razviti inteligenciju, mentalnu snagu i odgovornost? Pa nekako emocionalni razvoj djeteta nam svima treba biti na prvom mjestu i to se najviše razvija u obiteljskom okruženju gdje je emocionalna atmosfera takva da je ljubav na prvom mjestu. I tu su nam ključni odnosi između roditelja. Ako roditelji imaju kvalitetan međusoban odnos, to se onda odražava i na njihovu djecu i na djetetov cjelokupni razvoj. Znači, mi se razvijamo i izgrađujemo kroz naše međusobne odnose i tako isto naša djeca u obitelji gdje osjete da ih roditelji podržavaju, gdje osjete da roditelji ih pitaju ne samo što si danas dobio u školi, koju si ocjenu dobio, kako si uradio kontrolni, kako si napisao začincu, nego gdje se roditelji istinski zanimaju za dijete, što je bilo na malom, što je bilo na velikom odmoru, ko su ti prijatelji, kakvi su,
Djeca uvijek sve reknu, samo je evo, pitanje imaju li kome reći. I ako imamo stvoren takav odnos s djecom da će nam sve reći, neće ni izostati razvoj svega navedenog. Često danas možemo čuti kako roditelji ne odgajaju djecu na dobar ili ispravan način. Evo po vama, koje su najčešće greške koje roditelji danas prave kod adolescenata? Pa što se tiče adolescenata, jako volim pričati o adolescentima, jako puno s njima radim. Prvenstveno bih navela nerazumijevanje roditelja prema svojim adolescentima. Često nekako se događa da roditelji češće zadrže sliku svog djeteta kad je bilo beba, kad je bilo manji, pa se oni sjećaju koji su to bili prvi koraci, koja je prva riječ bila. Sve to nekako gledamo kao nježno, super. I onda kad dođu u razdoblje adolescencije, ovakvi su, onakvi su, stalno su na mobitelima, ne može se s njima razgovarati, pa hodaju cestom s mobitelima, tipkaju, stalno šalju glasovne poruke. A pritom svemu se zaboravlja da adolescenti, iako su u toj razvojnoj fazi koja je uvijek ista, znači svi smo mi prošli kroz to razdoblje adolescencije, iako su u toj razvojnoj fazi, njima su potrebni njihovi roditelji i sigurnost koju njima njihovi roditelji daju. Znači, potrebno je da roditelji i odrasle oko adolescenata zavire u svijet naših adolescenata, zavire u taj internet svijet, u taj digitalni svijet, da vide što se to tamo radi, što se događa. I na taj način im pomognemo da oni filtriraju informacije, uzmu najbolje od tog internet svijeta, naravno odbace ono što je manje loše. Tako puno, puno razumijevanja i razgovora s adolescentima. Jedan od težih zadataka je zapravo discipliniranje djece koje mnogi često miješaju evo sa kažnjavanjem. Pa koje su zamke toga procesa? Pa ja nekako uvijek kroz praksu zamolim roditelje da mi riječ, pogotovo fizičko kažnjavanje i odgoj, ne upotrebljavaju zajedno. Jer evo baš smo malo prije razgovarali o nasilju, vršnjačkom nasilju, gdje je dijete vidjelo fizičko nasilje, gdje je naučilo da je to ponašanje u redu. Granice moraju postojati, to je sigurno, i moramo postaviti granice, biti njima dosljedni i onako da su oni strukturirani. Evo, bez fizičkog kažnjavanja. A je li moguće stvoriti autoritet bez povišenih tonova? Ja osobno mislim da je moguće. Baš sam nedavno razgovarala s jednim ocem koji je onako rekao, ja samo kad pogledam svoje dijete, ono zna da ono nije napravilo nešto kako treba, da je nešto pogriješilo, a nisam ga nikada ni udario, ni nagalamio. Ali tako da mislim da je to moguće. Kao što sam rekla, granice trebaju postojati, one ne trebaju biti ni previše krute, ni previše meke, ali moraju biti prepoznatljive i djeca vam to osjete. A što kad se dijete agresivno ponaša, evo kako od neposlušnosti doći do suradnje i znati postaviti granice? Kad se dijete agresivno ponaša, tu bi svakako voljela nekako naznačiti razliku između emocije ljutnje i agresivnosti. To se često miješa i emocija ljutnje djetetu treba biti dozvoljena kao svaka druga emocija, kao i ljubav. Znači, dobro je da dijete doživi tu emociju ljutnje i ako su zadovoljene sve osnovne potrebe djeteta, nahranjeno je, znači nije gladno, naspavano je, a dijete se i dalje ljuti, e onda trebamo vidjeti iz kojeg razloga se dijete ljuti, zbog čega je dijete frustrirano. Do 4., 5. godine bi djeca već trebala razviti određene procese samoregulacije, kako da oni reguliraju svoju ljutnju. Ako nakon 4., 5. godine nisu uspjeli razviti samoregulaciju, i to pređe onda u agresivnost. Tad, ukoliko roditelji tad ne mogu savladati svoje dijete i objasniti mu na koji način da izregulira svoju agresivnost, tad bi bilo dobro potražiti podršku i pomoć stručnjaka svakako. Evo, dotakla bi se odgoja djece nekada i sad. Djeca su nekada svoje slobodno vrijeme provodila na igralištima, u parkovima i slično. Danas većinu svog slobodnog vremena provode pred ekranima. Koliko zapravo ta tehnologija utječe na ponašanje djece? Jako utječe na ponašanje djece. Tu možemo razdvojiti, znači,
osnovnoškolce i ove malo starije srednjoškolce. Vi danas imate osnovnoškolce koji toliko vremena provode na internetu da su krenuli razvijati određene tikove koji oponašaju sve što su tamo vidjeli. Apsolutno su im uzori ljudi koji ne pokazuju primjeren sadržaj. Znači, to je sve ono što osnovnoškolci slušaju, prate i nastoje to donijeti u svoj realan život i uopće ne vide razliku da je to nešto što nije ostvarivo i što nije moguće u realnosti. Tada se vrlo lako djeca povuku u sebe i žive samo taj svijet, taj virtualni svijet, što onda sa sobom povlači brojne druge simptome. Danas postoje i roditelji koji fokusiraju svoju djecu, znači moje dijete mora biti najbolje, upisuju ih u razne aktivnosti kao što je sportska, umjetnička, glazbena i sl. Zapravo nekad steknemo dojam da se roditelji natječu zapravo jedni između drugih čije će dijete biti najbolje. Pa evo, utječe li to na ponašanje djeteta? Naravno, ponekad su stvarno problem ta roditeljska očekivanja. Roditelji uvijek nastoje preko djeteta, svaki roditelj želi da je njegovo dijete savršeno. To je prirodno i to je normalno na neki način, ali često se događa da roditelji nekakve svoje neostvarene želje žele ostvariti preko svog djeteta, što nije dobro, i stavljaju prevelika očekivanja na dijete, zbog čeg se onda događa da se dijete povlači u sebe, ponovno ne želi ići u školu jer smatra ako bilo koja ocjena koju dobija nije onako kako je roditelj htio, da dijete ne vrijedi. Zbog toga je jako potrebno da roditelji, oni su ti koji najbolje poznaju svoje dijete i da vide kolike su sposobnosti djeteta, što dijete može. Znači, šta nama znači ako nam dijete ima sve petice, a u biti nije sretno. Ja se nekad pitam, ako je dijete od 8 do 11 u učilici, pa poslije toga ide u školu, pa poslije škole oko 4-5 ide na trening, pa poslije toga ide na instrukcije, gdje je dijete u tome svemu. Kako dijete stigne uopće razmisliti što je ono što njemu treba, kako dijete provodi svoje slobodno vrijeme i ima li uopće u tom svemu sposobnost da na kreativan način iskoristi svoje slobodno vrijeme. Tako da evo, bilo bi dobro malo smanjiti sve te aktivnosti i učiniti zapravo da su djeca samo djeca, sretna djeca. Svjesni smo da se mobitel djeci daju u najranijoj dobi. Djeca zapravo ponašaju ono što vide i čuju. Pa koliko ti mobiteli zapravo odgajaju djecu umjesto roditelja? Pa evo, već smo se nekako dotakli te teme. Jako puno odgajaju umjesto roditelja i svjedoci smo zapravo da i roditelji provode puno vremena na mobitelima svojim i onda to dijete vidi i to dijete modelira. Znači, nekad je roditeljima puno lakše da da djetetu mobitel dok oni popiju kavu, dok se malo podruže, a što dijete tamo gleda, to je manje važno. Nažalost, evo, događa se i to da su mobitel ti koji odgajaju našu djecu. Evo, došli smo do kraja emisije. Za kraj, koji su vaši savjeti za bolju izgradnju odnosa između djece i roditelja? Pa evo, nekako htjela bih reći da je moj neki dojam da živimo u nekom općem nezadovoljstvu gdje se trči iz jedne aktivnosti u drugu i gdje se ne osjeća sreća ni zadovoljstvo apsolutno ni u jednoj aktivnosti. Zbog toga bi bilo dobro da svi malo zastanemo, pogledamo gdje smo u trenutku ovdje i sada, što nam zapravo treba, što nas čini sretnijima i zadovoljnima i onda ćemo to naravno prenijeti i na našu djecu. Kao što sam već rekla, mi se razvijamo kroz naše odnose koje imamo, tako i djeca kroz svoje roditelje. Ako ne nosimo mir u sebi, ljubav u srcu, istrpljenje i razumijevanje, to ne možemo pružiti ni drugima, tako ni svojoj djeci. Nekako bi bilo dobro da su zajednički trenuci roditelja, zajedničko vrijeme roditelja i djece ispunjeno brojnim trenucima i u tome svemu sigurno neće izostati odličan odnos roditelja i djece.
Mislim evo da smo odgovorili na mnoga pitanja koja će biti zanimljiva našim gledateljima i slušateljima. Doris, vama svakako hvala što ste izdvojili svoje vrijeme i što ste došli u emisiju Zdravlje na prvom mjestu i mi se vidimo nekom drugom prilikom. Naravno, hvala vama Nikolina na pozivu i svako vam dobro, vama i vašim gledateljima i slušateljima. Poštovani gledatelji i slušatelji, hvala vam na pozornosti. Do sljedeće emisije, lijep pozdrav i svako dobro.